Zaista možeš osjetiti Madagaskar? Karl, ti si dobar student, za 4+, sa svjetlom budućnošću. Pa što možeš dobiti od ovoga? Što ja mogu dobiti? Dozvoli da ti kažem. Nekada sam trpio puno toga, ali pogledaj me sada, ja sam baca nova. Sad znate ovo svi jer ja sam rekao ti da sam zao. On je zao? Zao za dodatne bodove. Ako nevolju tražiš ovdje ćeš je naći. Parkiram gdje god želim, znaš da jači kači. Ako gubim u igrici ja ću resetirat jer sam zao. On je zao! Zao za dodatne bodove. Tako je, zao sam za dodatne bodove. Recite im djevojke. Znaš da hoću. Ja sve znam. Imam ga cijeli špil, dame. Sad znate ovo svi jer ja sam rekao ti da sam zao. On je zao! Zao za dodatne bodove. Zao za dodatne bodove. Možda imaš skriveni pjevački talent, ali za mene ćeš uvijek biti neplaćeni stažista.